Zadivljujuća milost, kako je divan zvuk koji je spasio grešnika poput mene. Bijah izgubljen, ali sada sam pronađen. Pomolimo se zajedno. Oče naš nebeski, hvala ti na tvojoj milosti. Hvala ti, Oče, što si posegnuo za nama onda kad smo bili izgubljeni, što si kroz Isusa posegnuo za nama i otkupio nas. Oče, večera želimo govoriti o svijetu, svijetu u nevolji. Ti nam pomozi da vidimo i da čujemo. Ti nam pomozi da u svojim srcima razumijemo koliko je stvaran dolazak našega gospodina, kako bismo mogli donijeti nadu u ovaj svijet. To te molimo u Isusovo ime. Amen. Naziv večerašnje teme je svijet u previranju. Je li kraj svijeta zaista blizu?
Pilotima je vrlo teško sleteti na one aerodrome koji su smješteni u planinama. Sletanje na takve aerodrome je otežano čak i kad je lijepo vrijeme, a opasan pristup postaje još opasniji ako se spusti magla. Tada, kad je magla, još postaje opasnije. U prosincu 1995. godine, jedan američki pilot upravljao je zrakoplovom prema cilju, gradu smještenom u unutrašnjosti Kolumbije. I dok se pripremao za slijetanje, počela se događati najgora noćna mora. Oblaci su bili nisko. Tada je aerodrom bio obavijen maglom. Pilot je morao sletjeti pomoću instrumenata, a da bi to bilo moguće, mora je dobiti precizne upute s kontrolnog tornja. No, kontrolor leta je govorio španjolski, a pilot je razumio samo engleski, tako da je pogrešno shvatio upute koje mu je kontrolor leta davao. Nismo sasvim sigurni zašto se dogodila nesreća, ali kad su službeni istražni organi ispitivali tu nesreću, zaključili su da je uzrok bila krivo shvaćena poruka. Zbog krivo shvaćene poruke, pilot je udario u planinu, pri čemu su poginuli svi putnici u zrakoplovu. Krivo shvaćena poruka, pogrešno shvaćanje, dovelo je do tragedije. Uistinu, naš planet se kreće svemirom brzinom od oko 100.000 km na sat. Kroz gustu maglu, slijetna staza na koju Zemlja treba sletjeti prilično je varljiva. Zaista je potrebno imati precizne znakove koji govore gdje smo, ali nam je potrebno i točno razumijevanje tih znakova kako bismo sigurno sletjeli. Isusova posljednja poruka svijetu je poruka nade. To je poruka koja govori muškarcima i ženama u društvu koje je u velikoj nevolji. Zapravo, to je poruka koju je Isus rekao svojim učenicima na Maslinskoj gori. Pogledao je učenike i rekao, neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega ima mnogo stanova, kad ne bi tako bilo, zar bih vam rekao, idem da vam pripremim mjesto, kad odem te vam pripremim mjesto, vratit ću se da vas uzmem k sebi, da i vi budete gdje sam ja. Isus je rekao, vratit ću se, kad vidite ratove, sukobe, borbe, kad vidite glad, potrese, epidemije, bolesti, kad sve to vidite, neka vaše srca se ne uznemiruje. Isusova poruka nas uzdiže iznad onoga što vidimo. Ona nas uzdiže iznad uznemirujućih jutarnjih vijesti. Pomaže nam da svoje misli usredotočimo na događaj koji će se uskoro dogoditi. Isus je rekao, doći ću ponovno. On je rekao da će možda doći, možda će ponovno. On je rekao da će vrlo vjerojatno doći. Doći ću ponovno, on kaže, kada je sjedio na Maslinskoj gori. Gledao je prema Jeruzalemu i pokazao prema hramu, velikom i veličanstvenom hramu, i rekao je da će rimski vojnici napasti Jeruzalem i razoriti hram, tako da neće ostati niti kamen na kamenu. Učenici su gledali hram i razmišljali da će razoran događaj, kao što je uništenje hrama, strašan događaj kao što je razaranje židovskog hrama, sigurno biti kraj svijeta. Učenici su mislili da će to sigurno biti znak kraja svijeta. I tako, sjedeći na Maslinskoj gori, slušajući su opis napada rimske vojske i razaranje Jeruzalema 70. godine poslije Krista, učenici su rekli učitelju, učitelju, moramo te nešto pitati. Da, odgovorio je Isus, kao što inače velikodušno odgovara na naša pitanja. Učenici su tada pitali, kaži nam kad će se te stvari dogoditi? Kad će Jeruzalem biti razoren? Kad će Titusova vojska napasti? Pitali su. Koji će biti znaci tvog dolaska i kraja svijeta? Vidite, učenici su mislili da bilo koji razoran događaj, kao što je to bilo razorenje Jeruzalema,
znači i kraj svijeta. Tako su pitali Isusa, koji će biti znaci tvog dolaska na kraju svijeta? Isus tad na slikovit način opisuje znake koji će se dogoditi u prvom stoljeću i rezultirati razaranjem Jeruzalema, koje će učiniti rimski vojnici pod Titusom. Isus je naglasio svojim učenicima da ti znakovi prvog stoljeća će biti preslika znakova koji će se zbivati globalno u posljednje vrijeme. Dozvolite da ovo kažem. Sad ćemo pogledati znakove Isusovog dolaska koje je on dao u svezi sa svojim dolaskom. I mogli bismo si možda sada i postaviti sljedeće pitanje. Zar ti znakovi nisu prisutni u svijetu još od prvog stoljeća? Jesu. Ti znaci su prisutni. Isus je rekao da će ti znakovi biti u manjem opsegu u prvom stoljeću, a da će se zatim pojavljivati u svakom stoljeću. Vi biste tad mogli pitati, u čemu je onda razlika? Kako to mogu biti znaci kraja? Ovi znaci se danas pojavljuju pojačanim intenzitetom. Pojavljuju se na sveopćoj razini, pojavljuju se istodobno. Nije stvar u tome jesu li se oni ikad prije pojavljivali, nego u učestalosti pojavljivanja, u činjenici da se pojavljuju u sve većem opsegu, pojavljuju se u istoj generaciji. Koji su to znakovi Kristovog drugog dolaska? Znaci koje je Krist naveo kao odgovor na pitanje učenika, koji će biti znak tvog dolaska, koji će biti znak kraja svijeta, Isus je rekao da će se ti znaci ostvariti i naveo je preko 20 različitih znakova. Večeras ćemo proučiti 15 glavnih znakova Kristovog drugog dolaska. Isus je počeo govoreći o lažnim Kristima koji će se pojaviti. On je kazao u Evanđelju po Mateju 24.5 i 11.24 jer će se pojaviti lažni proroci i lažni Mesije. Isus je rekao da će u vrijeme prije njegova povratka porasti zanimanje za nadprirodne fenomene. Rekao je da će porasti zanimanje za New Age pokret, za okultno, paranormalno. Rekao je da će porasti zanimanje za astrologiju. Činjenica je da postoji preko 3000 astroloških članaka u sjevernoameričkim novinama. Danas sam razgovarao s našim prevoditeljima koji prevode ova predavanja na njemački, rumunjski, hrvatski i srpski. Razgovarao sam s prevoditeljima iz čitavog svijeta, pitao ih postoji li porast zanimanja za astrologiju u njihovoj zemlji? Postoji li zanimanje za okultno, za crnu magiju? Rekli su da, sve je veći porast zanimanja za te magične okultne znanosti. Zamislite, 3000 članaka u američkim novinama. Moj prijatelj Ralph Blodgett je u časopisu Znaci vremena proveo istraživanje o točnosti predviđanja astrologa. Evo što je otkrio. Istražio je preko 250 objavljenih proročanstava astrologa koja su opisivala specifične događaje. Otkrio je da manje od 3% proročanstava ili 6 od 250 može smatrati ispunjenim. Ali 97% proročanstava ostalo je u potpunosti neispunjeno. Gledajte, ne zanima me tko ste vi, ali mislim da biste mogli pogađati preciznije od ovoga. Što vi kažete na to? Isus je predvidio porast zanimanja za parapsihološke fenomene i okultne znanosti. Znate, ja živim u gradu Thousand Oaks u Kaliforniji, nedaleko Hollywooda. U Hollywoodu zanimanje je za parapsihologiju i okultno sve veće i raširenije. Mnoge hollywoodske slavne ličnosti imaju problema u životu. Neki od njih imaju ozbiljne bračne poteškoće. Poteškoće vezane uz ovisnost o alkoholu i drugim drogama i druge ozbiljne probleme. Mnogi od njih se okreću raznim duhovnim vođama koji ih vode u okultizam ili u New Age pokret. Oni traže primjerice duhovne vođe kao što su Mafu, Ramta i Lazaris. Lazaris ima sve termine u kojima održava privatne seanse popunjene 2 godine unaprijed.
i to po cijeni od 93 dolara po satu. Ako želite telefonski savjet od Lazarisa, ta ćete biti olakšani za 53 dolara. Prijatelji, to vam nipošto ne bih preporučio. Isus vam također ne preporuča takve duhovne vođe. U Božoj riječi nalazimo pouzdano vodstvo. Ali ovi lažni vođe, lažni Kristi, lažni proroci uistinu su znak Isusovog dolaska. New Age silovito osvaja svijet. Pojavljuju se lažni oblici meditacije u kojima je naglasak na spoznaji Boga u ljudima. Jedina meditacija kojom se ja želim baviti je ona u kojoj razmišljam o riječi Božoj, u kojoj razmišljam o psalmima i izrekama. Biblija kaže da će ovi znaci zaista biti znaci skorog Kristovog dolaska. Drugo, Isus je prorekao velike međunarodne sukobe. On je rekao, čut ćete za ratove i glasine o ratovima. Zamjećujemo da Isus ne kaže da će biti ratova. Zar nije bilo ratova tijekom stoljeća? Ali što Isus kaže? Neće biti rat, nego ratova i glasina o ratovima. Dići će se narod protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. To će biti sveopći rat, sukob na globalnoj razini. Ako pogledamo ovo stoljeće, lako ćemo se sjetiti prvog i drugog svjetskog rata u ovom stoljeću. U Prvom svjetskom ratu je poginulo oko 20 milijuna ljudi, u Drugom oko 50 milijuna ljudi. Isto tako, ova generacija je iskusila korejski konflikt, vijetnamski rat, u kojem je poginulo pola milijuna stanovnika Sjevernog Vijetnama, milijun stanovnika Južnog Vijetnama i tisuće Amerikanaca. Rat u Indokini odnio je desetke tisuća života. Rat u Bosni i Hercegovini. Rekli su mi da krivo izgovaram riječ Hercegovina. Tako sam pitao prijatelje s tih prostora u svezi sa tim i kažu da se izgovara riječ Herc kao poduzeće koje se bavi iznajmljivanjem automobila. Zatim su rekli da je to rat u Bosni i Hercegovini. Zatim plemenski sukobi u Africi. 20. stoljeće je najkrvavije stoljeće. Dame i gospodo, ova proročanstva se zaista ispunjavaju pred našim očima. Ratovi i glasine o ratovima. Porast broja ratova u stoljeću je velika. Isus je prvo spomenuo lažne Kriste i lažne proroke, okultne pojave, spiritizam, New Age pokret i sve to se ispunilo. Isus je prorekao ratove i glasine o ratovima, sukobe i borbe koje će zahvatiti čitav svijet. Isus nastavlja, on kaže u Evanđelju po Luki 21:25, na zemlji će narodi biti u tjeskobi i neizvjesnosti zbog huke morskih valova. Tjeskoba naroda, zvuk marširanja mnogih vojski diljem svijeta daje nam do znanja da smo na rubu Kraljevstva Božjeg. Znak broj 3. Potencijal za sveopće uništenje. Isus će doći u vrijeme u kojem će svijet imati potencijal za sveopće uništenje. Nikad prije u povijesti ljudska rasa nije imala toliko potencijala za uništenje svijeta. Nikad ranije u povijesti nismo bili naoružani do zuba. Samo u ovom stoljeću ljudska rasa posjeduje potencijal za samouništenje. Termonuklearno oružje je nastalo u ovom stoljeću. Biblija kaže u knjizi Otkrivenja, Otkrivenje je posljednja knjiga u Bibliji, pisana za naraštaj koji će živjeti u posljednje vrijeme. Otkrivenje 11:18 kaže, kad dođe, uništit će one koji kvare zemlju. Isus će doći u vrijeme kad ljudska rasa bude imala kapacitet za samouništenje. Isus će doći u vrijeme kad ljudska rasa bude imala sredstva, u vrijeme kada bude imala znanstvenu tehnologiju pomoću koje će moći uništiti sav život na planetu. Zaista, mi danas posjedujemo takva sredstva. Nikad ranije u povijesti nismo imali takve nuklearne potencijale kakve imamo danas.
Sir Charles Snow je izjavio, statističke procjene nam kažu da će, ukoliko se dovoljno velik broj zemalja naoruža nuklearnim oružjem, određen broj tog oružja biti aktiviran slučajno ili zbog nečije ludosti. Nemoguće je nastaviti gomilanje nuklearnog oružja, a da ga neki narod ne iskoristi. Najmanje 5 država posjeduje nuklearno oružje. Mnoge druge države ubrzano se naoružavaju. Vi kažete, ali mislimo da smo se riješili nuklearne prijetnje. Ako imate 11.500 bojevih glava i uništite ih 3.500, tako da vam ostane 8.000, to je slično situaciji kao da se ukrcate u zrakoplov u kojem su teroristi postavili 11 bombi, vi izbacite iz aviona 3 bombe i sad imate potpuno pouzdanje zato što ih je ostalo samo 8. Zahvaljujem Bogu za sve napore prema miru. Ali ovaj svijet je postao vrlo opasno mjesto. Ali Bog kaže, Isus kaže, ne uznemirujte se. Svijet teži uklanjanju nuklearne prijetnje. Ali ja vam želim reći da je svijet danas nesigurniji nego prije 10 godina. Možda se ne slažete s tim, ali pokušajte razmišljati na ovaj način. Taj magazin je objavio članak koji govori da se u bivšem Sovjetskom savezu, u vrijeme prije njegova raspada, nuklearni arsenal je vrlo brižljivo bio čuvan. Nakon raspada neke države su naslijedile nuklearno oružje. Rusija je naslijedila rakete s nuklearnom bojevom glavom. Kazahstan i Ukrajina također. Nakon raspada Sovjetskog saveza oslabile su se i mjere sigurnosti. Postoje dokazi da je dio nuklearnog materijala prodan Iranu. Jeste li čitali članke u novinama o nuklearnim materijalima koji su skoro dospjeli u krive ruke i da su oni koji su ga planirali kupiti uhićeni u Minhenu? A nuklearni materijal koji je prodan u baltičkim državama, na naslovnoj strani jednog američkog časopisa osvanuje naslov "Teroristi se naoružavaju atomskim oružjem". To je stvarno zastrašujuće. U istom časopisu u siječnju 1996. godine piše, kad bi se grupa terorista ili nestabilna država pomoću krijumčara dokopala takvog materijala, bila bi otklonjena najveća prepreka u izgradnji atomske bombe. Što ako neki od dužnosnika s prostora bivšeg Sovjetskog saveza, gladni novca, odluče prodati plutoni ili neki drugi radioaktivni materijal? Što ako taj materijal dođe u ruke terorista na Balkanskom istoku ili nekom drugom kraju svijeta? Što ako ga se dokopaju radikalne skupine? Što ako za taoce uzmu čitave zapadne države? Neki ugledni mislioci smatraju takav scenarij vrlo mogućim. Ali, prijatelju, Isus kaže da će doći u vrijeme kada ljudska rasa bude imala potencijale za samouništenje, u vrijeme kada se događaji zahuktaju k uništenju, bez mogućnosti povratka. Ali neka je slava Bogu, Isus kaže, neka se ne uznemiruje vaše srce. Ne, ovaj svijet neće biti razoren nekom sveopćom nuklearnom katastrofom, iako Walter Lippmann, novinar, kaže, nasukani smo na rubu najrazornijeg zamislivog sukoba. Zaista, takav sukob je nezamisliv. Radosna vijest je da Isus dolazi. Radosna vijest je da je drugi Kristov dolazak blažena nada ovog svijeta koji je u dubokoj nevolji. Biblija govori o četvrtom znaku. Četvrti znak govori o krhkom mirovnom sporazumu. Biblija tada navodi sljedeći znak, broj 4. U Solunjanima 5.3 piše, dok ljudi budu govorili mir i suglasnost, baš tada će se iznenada na njih oboriti propast kao porođajna bol na trudnu ženu i nipošto joj neće umaknuti. Govorit će se mir i sigurnost. Riječ ovdje je prevedena kao sigurnost, u grčkom označava bezbrižnost. Sigurnost u vlastitom domu. Biće potpisivani mirovni sporazumi, ali još se neće niti tinta na papiru osušiti, a buknut će novi sukobi.
Slažete li se sa mnom da je mir na Bliskom istoku također nestabilan? Slažete li se sa mnom da je mir u Sjevernoj Irskoj nestabilan? Što se dogodilo u par proteklih dana? Pogledajte samo. Nekoliko automobila bombi je eksplodiralo. Zatim to je područje bivše Jugoslavije. Mi molimo za mir. Zahvalni smo Bogu što Bošnjaci, Hrvati i Srbi na ovim prostorima proučavaju Bibliju. Vjerujemo da Isus, princ mira, može donijeti mir u svaku zemlju. Danas je mir nestabilan. Ruanda, Hutu i Tutsi, bivši Sovjetski savez, Čečenija, nestalan mir, Armenija, nestalan mir, afrički narodi, nestabilan mir. Neke južnoameričke zemlje, nestabilan mir. Svjedoci smo nestabilnog mira u čitavom svijetu. Isus kaže, dok budu govorili mir i sigurnost, baš tada će se na njih oboriti propast. Peti znak. Biblija opisuje naše dane u Mateju 24:6-7. Biće gladi i potresa zemlje u raznim mjestima. Glad. Činjenica je da, iako većina nas svakog dana dobiva dovoljno hrane, ponekad zaboravljamo kako širom svijeta mala djeca s natečenim trbusima gladuju. Prema istraživanjima koja su proveli Ujedinjeni narodi, 3 milijarde hektara plodnog tla uništeno je ljudskim djelovanjem u zadnje 52 godine. Tehnologija i industrializacija uništavaju plodno tlo. U nekim područjima, pogodnim za uzgoj hrane, plodno tlo se nemilice uništava. Stručnjaci koji izučavaju okoliš zabrinuti su zbog toga. Lester Brown, predsjednik Svjetskog Watch instituta u Washingtonu, izjavio: čitav svijet živi od jedne žetve do druge. Jedna loša žetva značila bi glad za milijune. Pogledajte samo brojke. Oko 57 milijuna ljudi svake godine umire zbog neishranjenosti. To znači da svakog dana u prosjeku umre oko 156.000 ljudi. Pokušajte shvatiti ovo. 156.000 ljudi dnevno umire od gladi. Svjetsko stanovništvo broji oko 5 milijardi, a od čega je 60% pothranjeno, a 20% prema izvještaju Ujedinjenih nacija umire od gladi. Isus kaže da će biti gladi, a ne jedna glad. Ova proročanstva se ostvaruju. Problem je taj što broj stanovnika neprestano raste. Tako da se situacija sve više pogoršava jer je sve manje hrane. I problem postaje gori. Do 2050. godine broj stanovnika iznosit će 9,5 milijardi. Danas je preko 5 milijardi ljudi na zemlji. Procjene su da bi do 2120. na zemlji trebalo živjeti oko 12 milijardi stanovnika. Problem je kako prehraniti sve to mnoštvo. I to postaje problem nerješiv. Problem gladi u svijetu se ne smanjuje. Ne smanjuje se i problem gladi u svijetu zaista je gorući problem. Biblija kaže da će biti gladi i potresi na raznim mjestima. Zaista, kad pogledamo svijet, vidimo glad koja pustoši čitav svijet. Koliko će još dugo Isus dopuštati to? Isuse, dođi brzo i spasi malu djecu koja umiru od gladi. Znak broj 6. Pojava epidemija. U Bibliji, u Evanđelju po Mateju 24:6-7 piše: i bit će gladi, epidemija i potresa u raznim mjestima. Što je to epidemija? Kako definirati epidemiju? Grčka riječ koja je ovdje prevedena riječu epidemija u izvornom značenju označava kugu ili bolest. Tako u biblijskom tekstu možemo čitati da će se pojaviti razne pošasti i dosad nepoznate bolesti, novi oblici raznih bolesti kao side, malarije, pojava lajmske bolesti,
Marburg virusa, legionarske bolesti, Hanta virusa, novi oblici sifilisa, gonoreje i kolere, naizmjence se pojavljuju. U čitavom svijetu pojavljuju se epidemije, nepoznate bolesti koje zbunjuju znanstvenike. Znanstvenici proizvode antibiotike na koje su određene vrste već razvile otpornost. Isus je rekao da će se pojaviti lažni Kristi i lažni proroci. I pojavili su se razni spiritistički mediji. Isus je rekao ratovi i glasine o ratovima. Svjedoci smo svega toga. Isus je rekao da imamo kapacitet uništiti sebe. Imamo nuklearno oružje da se uništimo. Isus je prorekao mirovne procese, pokušaje da se uspostavi mir. Isus je rekao da će se pojaviti glad i uistinu vidimo sve veći broj gladnih kako umire. Isus je prorekao pojavu epidemija i nepoznatih bolesti koje će se raširiti čitavim svijetom. I to se obistinilo. Svjetska zdravstvena organizacija predviđa da će 2000. godine oko 40 milijuna ljudi oboljeti od SIDA. Ova proročanstva ispunjavaju se pred našim očima. Znak broj 7. Zagađenje okoliša. U knjizi proroka Izaije prorok govori o Isusovom dolasku, o vremenu tik pred Kristov dolazak. Izaija u 51. poglavlju 6. retku kaže: Zemlja će se ko haljina istrošiti. Kako izgleda istrošena haljina? Ona može izgledati otrcano, imati rupe, može izgubiti boju i svježinu. Gubi li zemlja svoju ljepotu i svježinu? Je li zrak isti kao u Edenu, svjež i čist? Je li voda čista ili morate imati filtere za vodu? Što je s hranom? Je li zagađena pesticidima? U Bibliji piše da će Krist uništiti one koji uništavaju zemlju. Jedan od načina na koji bismo mogli uništiti zemlju je nuklearno oružje. Drugi način je pomoću industrijske tehnologije, zagađivanjem atmosfere. Sjetite se da je u Rio de Janeiro nedavno održana konferencija pod nazivom Spasite zemlju. I dok ljudi govore o spašavanju zemlje, pročišćavanjem zraka, pročišćavanjem vode, o čistoj i zdravoj hrani, Isus govori o spašavanju zemlje. On kaže: neka se vaše srce ne uznemiruje zbog zagađenja vode. Neka se vaše srce ne uznemiruje zbog toga što ne možete piti vodu, udisati svjež zrak. To nije u ljudskim rukama. Isus je kazao: ja ću ponovno doći. Onda kad zrak postane zagađen, doći ću ponovo. Kad atmosfera nije za udisanje, ja ću ponovno doći. U Los Angelesu, na jednom dječjem igralištu, izdano je sljedeće upozorenje. Ne vježbajte naporno, ne dišite duboko za vrijeme jakog smoga. Neki prometnici u Tokiju i drugim većim gradovima nose maske za zaštitu od otrovnih plinova. Znanstvenici upozoravaju da je naš planet na samrti, ali ipak, unatoč propadanju našeg planeta, možemo imati blaženu nadu. Blaženu nadu u dolazak našeg Gospoda koji će nanovo stvoriti naš planet. Znate, jedan od najvećih zagađivača danas je nuklearni otpad. Što činiti s tolikim nuklearnim otpadom? Kamo ga baciti? Naslov ovog znanstvenog članka na platnu je Nuklearni otpad, smrtonosni potencijal. Ovo je karta Sjedinjenih Američkih Država. Ovi zeleni kružići na karti označavaju mjesta na kojima je američka vlada zakopala radioaktivni materijal. Pogledajte primjerice istočnu obalu, odlagalište do odlagališta. Pogledajte srednji zapad, pogledajte zapadnu obalu. Rečeno nam je da je ovaj radioaktivni materijal zatvoren u olovne zaštitne sanduke i da je siguran. Ali što ako dođe do potresa? Što ako neka prirodna katastrofa oslobodi radioaktivnost?
Ja nisam znanstvenik, nisam dovoljno mudar da bih mogao točno znati kako bi se to moglo dogoditi. Ali znam jedno, taj radioaktivni materijal postoji. Isus je rekao da će doći. Rekao je da će doći u vrijeme kad ljudi budu imali potencijal za samouništenje. Dame i gospodo, ovo je posljednje vrijeme. Biblija dalje nastavlja. Bit će gladi, potresi, znak broj 8. Isus je rekao, bit će potresi. Što će biti? Bit će potresi. Netko mi je nedavno rekao, Mark, pitam se je li broj potresa uistinu porastao? Mislim da su tvoji podaci zastarjeli. Provjerili smo u Geološkom znanstvenom centru u Washingtonu. Svake godine dogodi se oko 6000 jačih potresa. Potresi su zapravo u posljednjih 90 godina odnijeli 1,5 milijun života. Broj potresa se neprestano povećava. Isus je rekao u Mateju 24. poglavlju, bit će potresa. Prije nekoliko godina u siječnju legao sam u krevet u vrijeme kad inače liježem. Oko 21.30 u 4.17 ujutro supruga me počela tresti i govoriti, Mark, probudi se. Ja toliko tvrdo spavam da me čak ni potres ne može probuditi, rekla je. Nešto se događa, lusteri su se tresli, prozori su pucali. Bilo je strašno, naša kuća se tresla. Ustao sam iz kreveta i potrčao prema svom sinu. Polica s knjigama srušila se kraj njegovog kreveta. Hvala Bogu, nije bilo nikakvih posljedica i Biblija kaže da će biti potresa, ne samo u Los Angelesu, nego u Japanu, Meksiku, u Aljasci i drugim dijelovima svijeta. Potresi širom svijeta dokazuju da je sva priroda dospjela u stanje neravnoteže. Nešto čudno se događa. Zašto se događaju takvi potresi koji rezultiraju puknućem plinskih vodova i požara? Znak broj 9. Biblija uči da će u vrijeme prije Isusovog dolaska doći do neobičnih poremećaja klime. Potresi su prirodna nepogoda. Glad je djelomično prirodna nepogoda. Epidemije, suše, bolesti, zastrašujući prizori i neobični znaci na nebu. Jesu li to tornada? Jesu li to oluje? Na zemlji nespokoj naroda. Taj nespokoj izazivaju huka mora i valova. Ako živite na obali i ako ste čuli oluje, tada znate kako izgleda huka valova. Biblija kaže da će čitava priroda biti uzbunjena. Pogledajte ovaj časopis Life. Ono što čitamo u Bibliji možemo pročitati i u novinama. Godina ubojitog vremena, naslov članka je Zašto je priroda poludjela? U 1993. godini zabilježeno je rekordnih 1297 tornada. Broj tornada možete dodati još tri koja su jučer prošla pokraj Floride. Svake godine se povećava broj prirodnih nepogoda. Povećavanje prirodnih nepogoda. Prijatelji, ova zemlja čezne za izbavljenjem. Mi živimo u vrijeme tik pred Isusov dolazak. Jeste li čitali članak u časopisu Time pod naslovom Kad udari najjači, a koji govori o erupciji vulkana? Vidite, tamo piše da bi ta erupcija mogla imati snagu koja je jednaka eksploziji milijun atomskih bombi. Kaže da bi takva erupcija bila čujna na udaljenosti od 1500 km. U časopisu Life piše da bi to se moglo dogoditi prije no što mislimo. Ali neka se srce vaše ne plaši. Neka se ne uznemiruje vaše srce. Ako pogledam te znakove oko sebe, vidim da oni govore da živimo u posljednje vrijeme. Povećavaju se prirodne katastrofe, vatre, poplave, prolomi oblaka. To se uistinu događa, velike poplave. Povećava se broj katastrofa u prirodi.
Uistinu sve to mi doživljavamo. Povećava se broj tornada, razaranje zgrada. Na zemlji nema sigurnosti. Povećanje broja prirodnih nepogoda ukazuje na činjenicu da vaša kuća može biti u trenutku razorena, poplavljena, uništena tornadom ili uraganom. Jedina sigurnost je Isus Krist. Jedina sigurnost leži u poznavanju Njega. Jedina sigurnost kad oluje oko nas razaraju je činjenica da poznajemo Isusa, mirotvorca, onoga koji može podariti mir. Onaj isti koji je umirio oluju može umiriti naša srca. I on kaže, neka se ne uznemiruju vaša srca. Uistinu, on je kazao da će doći vrijeme njegovog povratka. Znak broj 10 govori o moralnoj degradaciji. Isus je rekao da će u vrijeme prije njegova dolaska u svijetu doći do moralnog propadanja. Isus je usporedio ovo vrijeme sa Noinom vremenom. U Mateju 24:37. Kao što je bilo u Noino vrijeme, tako će biti za dolaska Sina čovječega. Kao u Noino vrijeme. Svijet je tada bio uništen potopom. Drugi put bit će uništen vatrom. Kako je bilo Noino vrijeme? Biblija kaže u knjizi Postanka 6:5, vidje Bog kako je čovjekova pokvarenost na zemlji velika. Raširenost kriminala, raširenost zla, tako je bilo u vrijeme Noe. Posvuda je vladalo nasilje, a tad je došla poplava. Bog je rekao, dosta je. Zemlja je bila izvagana na nebeskim tezuljama. Bog je postavio granice preko kojih se ne može. U Bibliji piše, kao što je bilo u Noino vrijeme, tako će biti za dolaska Sina čovječega. Kao što su ljudi jeli i pili, ženili se i udavali u vrijeme što je prethodilo potopu, i to sve do dana kad Noa uđe u lađu, a da ništa nisu naslučivali dok ne dođe potop i sve ih odnese, tako će biti i za dolaska Sina čovječega. Što Biblija misli kad kaže ženili se i udavali? Je li pogrešno ženiti se i udavati? Ne, naravno. Biblija misli na površnost bračnog saveza. Netko je rekao da je brak kao remen. Zakopčaš ga i ako je preuzak, probaš drugi remen ili drugi brak. Statistički podaci u vezi s brakovima su zastrašujući. Statistike o brakovima govore da supružnici danas imaju mnogo problema. Ti problemi za mnoge od njih postaju nepremostivi. Živimo u vrijeme povećanja broja razvoda. Živimo u vrijeme kad propada institucija braka. Godine 1900. na 12 brakova dolazilo je jedan razvod. Godine 1930. jedan razvod na 6 brakova. 1978. jedan razvod na 3 braka. 1995. jedan razvod na 2 braka. Isus je rekao da će se ljudi ženiti i udavati. Povećava se broj maloljetnih trudnoća. Mlade djevojke u izvanbračnoj zajednici ostaju trudne. Seksualna nemoralnost na televiziji, sve više pornografije. Na ekranu neprestano možemo vidjeti golotinju. U Bibliji u Postanku 6:6 piše, svaka pomisao u njegovoj pameti uvijek je samo zloća. Isus je rekao, dosta nemorala, dosta seksualnog izrabljivanja. Prestanite s ponižavanjem onog što je čisto i sveto. Svaka pomisao u njihovoj pameti uvijek je samo zloća. U časopisu Time pod naslovom Kompjutorska pornografija, u kojem se govori o računalima i internetu, napravljeno je istraživanje u kojem je ustanovljeno da je pornografija postala neobično popularna. U 18-godišnjoj studiji istraživanja na internetu pokazala su da je 917.410 pornografskih slika. O, Isuse, naša su srca odlutala od tebe. Naša pala priroda neprestano naginje k zlu. O, Isuse, promijeni naša srca. Promijeni naše misli. Isuse, dođi brzo. Stani na kraj ovom zlu i prljavštini na zemlji. Znaci vremena su jasni.
Biblija kaže da je Isusov dolazak blizu. Znak broj 11. Porast kriminala i nasilja. U Sjedinjenim Američkim Državama upravo je vrijeme izbora. Ja osobno više volim provesti vrijeme uz riječ Božju nego uz televiziju kako bih doznao rezultat predsjedničkih izbora. Zato mislim da je bolje da smo ovdje nego da kod kuće slušamo beskrajne rasprave. Ali znam da nitko od vas ovdje ne bi htio izostati s ovih predavanja kako bi uživao putem televizije i gledao političke mitinge. Znak 11. Kriminal i nasilje. Biblija govori o vremenu Noinu. U Postanku 6.11 kaže: u očima Božjim zemlja se iskvarila, napunila se nasiljem. Zemlja se napunila nasiljem u vreme Noe. Zemlja je i danas puna nasilja. U jednim američkim novinama izašao je članak s naslovom Djeca koja ubijaju. Moj sin je igrao košarku u jednoj školi u Los Angelesu i ja sam pošao gledati tu utakmicu. Da bismo ušli u dvoranu, morali smo proći kroz vrlo uzak prolaz. Tamo je bio znak na kojem je pisalo: studenti, ako imate bilo kakvo oružje, molimo vas da ga ostavite na ulazu u uredu. U ovoj zgradi oružje nije dopušteno. U jednom članku piše: prepirke koje su djeca nekad rješavala šakama, danas se rješavaju pomoću oružja. Svakih 100 sati u Americi pogine više mladih nego što ih je poginulo u Zaljevskom ratu. Naše škole postaju ratišta. U Sjedinjenim Državama i Kanadi svake godine se dogodi preko 33 milijuna nasilnih razbojstava. Nasilje se širi. Vi ste možda naišli na neke podatke koji kažu da se kriminal smanjuje, ali te brojke se ne odnose na nasilje. Brojke nam kazuju da se nasilje sve više širi. Svake godine oko 6250 nastavnika pretrpi tjelesne povrede od svojih učenika. 200.000 učenika izostaje s nastave zbog toga što su uvučeni u tučnjave ili u neku ilegalnu aktivnost. Što Biblija kaže o našem vremenu? Čime će zemlja biti ispunjena? Nasiljem. To nije samo američki fenomen. Možete otići u bilo koji veći grad na svijetu. Svi su ispunjeni nemoralom i nasiljem. Možete pitati Ruse kako je kod njih u vezi s korupcijom i nasiljem. Možete pitati stanovnike Istočne Europe kako je kod njih u svezi s korupcijom i nasiljem. Svi će reći da postoji kriminal, nasilje. Ova biblijska poročanstva se ispunjavaju pred našim očima. Isus kroz evanđelista Mateja to kaže na sljedeći način. Matej 24.12. Razmahat će se bezakonje i ljubav će kod mnogih ohladnjeti. Ljudska ljubav će ohladnjeti. Bezakonje će se razmahati u današnjem svijetu. Broj ubojstava u SAD-u u 1990. je najveći, no ikad zabilježen. Znak broj 12. Skepticizam. Kao u vrijeme prije potopa, tako će i u današnje vrijeme prevladavati skepticizam. Sjećate li se toga što smo čitali u Mateju 24.39? Ništa nisu naslučivali dok ne dođe potop i sve ih odnese. Mogli su znati, Noe je propovjedao, ali su zatvorili svoje uši i oči. Zatvorili su svoje umove spram istine. Biblija u 2. Petrovoj, u 3. i 4. stihu piše: na koncu vremena pojavit će se izrugivači. Ko će doći izrugivači? Pitaće gdje je obećanje njegovog dolaska. Rekli su, uvijek je bilo tako kao i što je sada. Uvijek je bilo gladi, uvijek je bilo potresa, uvijek je bilo ratova, uvijek je bilo nasilje.
propustili su zapaziti učestalost kriminala i nasilja. I Biblija kaže da će se pojaviti oni koji ne vjeruju, oni koji jednostavno ne vide ispunjenje tih proročanstava. I ti ogovarači su spomenuti u Bibliji i pitaju oni gdje je obećanje njegovog dolaska. Isus neće doći, ste vi ludi, Isus neće doći. Vi ste fanatici, mislite li stvarno da će Isus ponovno doći? Imate li vi bolje rješenje za probleme svijeta ovog? Brate, sestro, gospođo, gospodine, dame i gospodo, imate li vi bolje rješenje za sve ovo? Najbolje rješenje za koje ja znam je blažena nada. Postoji nada za ovaj svijet ratom izmučen. Postoji nada za ovaj kaotičan, zbunjen svijet. Postoji nada za našu djecu u nevolji. Postoji nada za ovu zagađenu zemlju. Ta nada je dolazak Isusa Krista. Znak broj 13. Ljubitelji požude. Biblija kaže da će ti izrugivači biti ljubitelji požude mjesto ljubitelja Boga. Športski stadioni su krcati. Kockarnice su prepune ljudi. Las Vegas je u Americi po posjećenosti broj 1. On je čak potukao i Orlando. Sva ta mjesta za noćne izlaske su prepuna. Barovi su prepuni, zabave, zabavni centri, sve je prepuno ljudi. Ljubitelji čega? Ljubitelji požude umjesto ljubitelji Boga. Biblija kaže da će ljudi i žene u posljednje vrijeme biti ljubitelji požude umjesto ljubitelja Boga. 28% alkoholičara mlađi su od 18 godina. Ljubitelji požude umjesto ljubitelji Boga. U posljednjih 10 godina zloupotreba kokaina među mladeži od 20 godina porasla je za 400%. Zašto? Kad ti je život bijedan, treba li ti nešto što će te povremeno podignuti? Tako barem ljudi misle. Masovni mediji su uzdigli seks i nemoral. Ljubitelji požude umjesto ljubitelji Boga. Biblijska proročanstva ispunjavaju se pred našim očima. Dok promatramo ovaj svijet, ta proročanstva se zaista ispunjavaju. Ovoj generaciji Bog poručuje: podignite pogled, moj dolazak je blizu. Bog nam poručuje da je pjesak u pješčanom satu već skoro iscurio. Znak broj 14 govori o ekonomskoj nesigurnosti. Isus je rekao da će se prije njegova dolaska pojaviti znaci u svijetu ekonomije. Svaki test koji sam ove večeri naveo govori o vremenu prije Kristovog dolaska. U knjizi apostola Jakova 5. poglavlju 1-4 piše: pazite sad, bogataši, udarite u plač i jaukanje nad nevoljama koje će vas zadesiti. Ako nevolje dolaze na bogataše, to vjerojatno označava neki ekonomski kolaps. Promotrite rečenicu: vaše bogatstvo istruhnu, a vaše haljine izgrizoše moljci. Drugim riječima, brza, nezaustavljiva devalvacija valute. Čitajmo dalje. Još ste u posljednje vrijeme sakupljali blago. Ovo je u kontekstu drugog Kristovog dolaska. Gledajte dalje. Evo viče plaća žetelaca vaših njiva koju ste im uskratili. I vika tih žetelaca došla je u uši gospodina nad vojskama. Živjeli ste na zemlji raskošno i razvratno. Na zemlji će doći do velikih razlika između onih koji imaju i onih koji nemaju. Doći će prema apostolu Jakovu do ekonomskih poteškoća. Naša ekonomija prema onima koji se njome bave danas je u boljem stanju nego prije nekoliko godina. Ali ta poboljšanja dolaze i odlaze.
Pogledajte naš nacionalni dug. Prema statističkom proračunu Sjedinjenih američkih država iz 1993. godine, SAD su 1989. godine dugovale 3 trilijuna dolara. Procjena je da ćemo do 1999. godine dugovati oko 5 trilijuna dolara. Danas dugujemo oko 4,5 trilijuna dolara. Kako će naše društvo opstati s tolikim nacionalnim dugom i velikim kamatama za otplatu? Što bi se dogodilo kad bi u nekoliko najvećih država svijeta došlo do financijskog kolapsa? Kad bi inflacija izmaknula kontroli? Pogledajte ovaj članak koji je izašao u časopisu Time pod naslovom Ekonomske poteškoće pred nama. Neki su ekonomski prognozeri zabrinuti stanjem do prije nekoliko godina stabilnoj njemačkoj ekonomiji. Japanski jen prolazi kroz ekonomske poteškoće. Japan ima svoje ekonomske poteškoće. Diljem svijeta dolazi do potresa u ekonomiji. Howard Roof je napisao knjigu pod naslovom Kako napredovati u nadolazećem lošem vremenu. Isus je rekao, neka se vaša srca ne uznemiruju. U Boga vjerujte, u mene vjerujte. Postoji rješenje svih problema ovog umornog, izmučenog svijeta. Postoji rješenje problema ovog svijeta koji juri prema katastrofi. Znak broj 15. Isus je rekao da je ovo posljednji znak. Rekao je, kad vidite ovaj znak, znajte da je moj dolazak blizu. Isus je rekao da je ovo zadnji znak. Ovo je posljednji znak. U Matiju 24.14 čitamo, ova radosna vijest o kraljevstvu propovijedat će se po svemu svijetu, svim narodima za svjedočanstvo i tada će doći svršetak. Posljednji znak, zadnji znak prije drugog Kristovog dolaska je propovijedanje evanđelja čitom svijetu. U Otkrivenju piše, i vidjeh drugog anđela gdje leti posred neba. Anđel predstavlja poruku. Poruka će se širiti nebom putem satelita, radiovalova, putem televizije. Taj anđeo je imao neprolaznu radosnu vijest koju mu je trebalo navijestiti stanovnicima zemlje, svakom narodu i plemenu i jeziku. Večeras smo svjedoci ispunjenja tog znaka, satelitska tehnologija u službi navještanja evanđelja čitavom svijetu. Isus, pun ljubavi, navješta biblijsku poruku čitavom svijetu. Krist želi navijestiti poruku čitavom svijetu. On koristi sva sredstva kako bi čitav svijet čuo poruku. Jeste li zamijetili čudesne događaje u posljednjih nekoliko godina? Jeste li zamijetili pad Berlinskog zida? 70 godina komunizma, 70 godina tlačenja. Odjednom, u vrlo kratkom vremenskom razdoblju, Bog je odgovorio na molitve Božjeg naroda u Njemačkoj, istočnoj Njemačkoj i zapadnoj. Bog je uslišio molitve Božjeg naroda u Rumunjskoj. Odgovorio je na molitve Božjeg naroda u bivšoj Jugoslaviji. Odgovorio je na molitve Božjeg naroda u Poljskoj. Na molitve Božjeg naroda u Hrvatskoj. Tiranija koja je dugo vremena vladala tim prostorima napokon je završila. Bio sam u Mađarskoj one večeri kad je pao Berlinski zid. Bio sam u Mađarskoj i održavao predavanja kada je 100.000 ljudi izašlo na ulice. Tiranija je na tim prostorima stvar prošlosti. Vojni režimi su stvar prošlosti. Na tim prostorima bilo je zabranjeno propovijedati riječ Božju, ali Bog je rekao, dosta je. Bog je rekao, moj narod dovoljno trpio tiraniju ateizam. Danas ljudi na tim prostorima dolaze Kristu. Pogledajte Moskovski olimpijski stadion. Tisuće su bile nazočne. Oni su kršteni u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Bog danas širom istočne Europe otvara vrata. Ljudi prihvaćaju Krista. Kina prihvaća Krista. Nedavno sam bio tamo i tamo su se otvorila vrata evanđelju. Skrivene tiskare tiskaju literaturu, po domovima se osnivaju crkve. Na stotine njih. Ljudi prihvaćaju Krista, slijede ga, bivaju kršteni. Diljem svijeta propovijeda se evanđelje. U Africi neke države doživljavaju duhovno buđenje. Tisuće ljudi dolaze Kristu. Neke zemlje doživljavaju duhovno buđenje. Tisuće dolaze Kristu u Brazilu, Meksiku.
Evanđelje se moćno širi. Tisuće dolaze k Kristu. Veliki radio odašiljači kao jedan takav je u Sibiru. Tisuće slušaju evanđelje. Sa svih strana dolazi poruka o posljednjem vremenu. Muškarci i žene prihvaćaju Isusa. Dolaze Kristu. Živimo na rubu Božjeg kraljevstva. I večeras naša srca viču prema Bogu. Iz tuge naših života, iz razočarenja naših života. O Isuse, dođi brzo. Svaki put kad dijete umire, kad nam umire suprug, Isuse, dođi brzo. Svaki puta kada supružnik umre, recimo Isuse, dođi brzo. Kad dijete umre, recimo Isuse, dođi brzo. Kad gledamo i čitamo o izvješću o gladi i djeci čiji su trbusi natečeni od gladi, molimo Isusa da dođe brzo. Kad čitamo izvješća o nasilju i nevinim žrtvama nasilja, mi vidimo Isuse dođe brzo. Kad čitamo izvješća o potresima, o tisućama poginulih, kad čitamo o uraganima i olujama, vidimo Isuse dođe brzo. Kad čitamo izvješća o razorenim domovima, slomljenim srcima, prokockanim životima, neispunjenim snovima. Čitamo o rastavama. Molimo, Isuse, dođi brzo. Slušajte dok Ralf pjeva. The father and his children see their mother die in pain, and as they stand beside her bed and watch her slip away, as he looks into their eyes and wonders how can he explain, in this sin-filled world why there's so much pain. But when Jesus comes in clouds of glory, he'll take the suffering away. When Jesus comes, sees her husband walk away, and all those years together vanished in just a day. As she turns with tear-filled eyes to her little one so dear, how will she answer, Mommy, why isn't Daddy here? But when Jesus comes in clouds of glory, he'll take the suffering away. When Jesus comes, signs are all around us that his coming's very near. In a world that fills men's hearts with
Ja želim poći s Isusom, a vi? Pomolimo se zajedno. I dok se molimo, postoji li išta u vašem životu što vas sputava da ne budete spremni za Isusov dolazak? Neka navika u vašem životu? Neki stav? Jeste li predali svoj život njemu? Jeste li Kristov čovjek? Hoćete li večeras dok se molimo u tišini podići svoju ruku i reći: Isuse, uzmi me, ja sam tvoj. Isuse, uzmi me, ja sam tvoj. Samo podignite svoju ruku, ja ću moliti za vas. Isuse, mi sada predajemo svoje živote tebi. Znaci oko nas ukazuju da ćeš skoro doći. Ti si rekao da si tako blizu. Rekao si da se naše srca ne uznemiruju. Zahvalni smo ti što ćemo zauvijek, kroz cijelu vječnost, moći živjeti sa tobom. U Kristovo ime. Amen.